vama Park Gamer. Danas ćemo igrati neku parkour mapu koju sam sad pokušao da stavim video kako napraviti mapu, a mi ćemo ispraviti nešto dečalo pa mislim da vidite kako ja loše igram. Ovdje sam malo nekako. Ovo što mrzim parkour. Ali ga možda i tako volim. Što? Što me snao to nije? I to je to za ovu epizodu.